paniku, a od građana koji su vojali Srpske republici Bosne i Hercegovine traži se da na svoje kuće na jednom mjestu istaknu bijele zastave. Batić Nervina 6 godina. Batić Nervin 13 godina. Nermina i Nermin Bačić imali su 6 i 13 godina kada su ubijeni, zajedno sa majkom Enisom. Ubili su ih pripadnici Vojske Republike Srpske ispred porodične kuće u selu Zecovi u julu 1992. godine. Fikret Bačić je u jednom danu izgubio 29 članova familije. Ubijeno je 15 djece i 14 žena, a u selu je ukupno ubijeno 159 mještana. Najmlađa žrtva imala je 2 godine. Preživio je jer je radio u Njemačkoj. Sudbinu porodice saznao je u telefonskom razgovoru sa rođakom u avgustu 1992. I on je me rekao, Fikreta, gore nema nikoga, svi su pobijeni, i tvoji i ostali, znači kompletno je pobijeno. Tada da sam to saznao i taj jedan mjesec dana ja ne mogu opisati šta se sa mnom dešavalo, znači jednostavno nemam filma tog, šta je sve bilo, kako je nakon toga kad sam došao sebi. Jednostavno, mislio sam da je moj život bezvrijedan i da ne treba da nastavim živim. Posljednji put sa suprugom je telefonirao u maju 92. dogovarajući da sa djecom dođe u Njemačku. Poslala mi je pismo i poslala mi je te dvije slike i te dvije slike imam od pazar, što je slikani za pasoš. I imam jednu sliku kad smo bili nekada kod tetke moje, kad nas je ona slikala, imam od supruge i od kćerke. To mi je ona dala da imam za uspomenu, drugo nemam ništa. Fikret se u rodne Zecove vratio 1998. godine. Od tada traga za tijelima ubijenih. Dobijali smo razne informacije o lokacijama, neke smo plaćali, neke su dolazile same od sebe. Vršili smo iskopavanje, pretraživanja tih lokacija, nešto smo finansirali ličnim sredstvima, znači porodica, mi preživjeli članovi porodice, nešto je finansiralo tužilaštvo, odnosno država, međutim sve te lokacije koje su bile prijavljene su bile lažne. Majka, supruga, sin, ćerka, stan. Na mjestu zločina gdje je nekada stajala porodična kuća, preživjeli članovi familije su podigli spomenik. Fikret priča kako je prema izjavama jedinog preživjelog rođaka porodica streljana. Čuo je vrisku za pomaganje, vidio kako tijela padaju. Odlučio je ti 5-6 metara, pošto je bio platar uz kuću prislonjen od teret, na kome se vukao teret od konjskih kola. Odlučio je sakrije između tog platara i zida, ušao je tu, nije ga ni jedan metak ni okrzio, ni pogodio. Sakrio se tu i čuo je vojnika kako komanduje dosta pucnjeve. Oni su prestali pucati, vidio je gdje vojnik prilazi tijelima i vadi pištolj iza pojasa i puca. Vidio je kako puca u njegovog brata Zikreta koji je tada imao 17 godina. Majica je 2 puta skočila na tijelo i još je pucao u ostala tijela koja su davali znake života. Nakon toga odlaze kod strine Šahe tamo i tamo isti scenarij, znači ubijaju moju strinu, njene dvije kćerke, njihovu djecu, snahu, njenu djecu i odlaze u zasevog Stupari gdje su proslavljali to svoje zlodjelo. Za zločine u Zecovima pred sudom BiH osuđeno je 5 pripadnika Vojske Republike Srpske na ukupno 59 godina zatvora. U Prijedoru i okolnim mjestima od 1992. do 1995. ubijeno je 3176 osoba, od čega 102 djece. Oko 30.000 osoba nesrpske nacionalnosti prošlo je kroz prijedorske logore Trnopolje, Omarska i Keraterm. Za zločine u Prijedoru, prema informacijama Udruženja žrtava, do sad je doneseno blizu 50 pravosnažnih presuda, izrečene kazne od blizu 800 godina zatvora pred sudom u Hagu i sudovima u BiH. U znak sjećanja na žrtve, svake godine u gradu se obilježava Dan bijelih traka. Gradske vlasti ne dozvoljavaju nijedno spomen obilježje u znak sjećanja na ubijene Prijedorčane. Brzo! Tišina dolazi, crvi! Tišina!